neke stvari, ja sam neke stvari krivo čuo, pa sam krivo dalje govorio. Bio uvjeren da je točno. Ima pjesma koju sam ja pjevao krivo do nedavno. Znate pjesmu kao Šta da radim kad odu prijatelji moji, kad odu djevojka na koju bacam oči, znate pjesmu? E. Ja sam izda ide, kao Šta da radim kad odu prijatelji moji, kad odu djevojka na koju bacam oči. Imalo mi je savršenog smisla, toliko lijepa metafora, toliko dobra pjesma. On je ostao bez toliko svega u životu. Toliko jadan, toliko čemeran, baš je bio kao Šta da radim kad odu prijatelji moji, svi su odjebali. Kad ode djevojka na konju, njegovom za njima. On je toliko ostao bez svega da jednostavno je venti, bacam oči. I bolje, jednostavno bolja mi je bila pjesma, niš drugo. Koliko je to jadno s tim ženskim grudima i te fore, sve skupa, koliko je to biti jadno što to muškarce privlači, jer to je toliko evolucijski zaostalo. Muškarce privlače žene sa većim grudima, evolucijski, zato što je prije to bila nekakva garancija da će njegov potomak imati dovoljno mlijeka da preživi. Tako, to više nema nikakvog smisla. Zašto nas to danas privlači? Jer realno današnji taj potomak neće grudi staviti u usta do srednje škole. A i tad se nadamo ne majči. Isto tako, muškarci koliko su primitivni, njih privlače žene sa širokim, sa lijepom stražnicom, sa širokim kukovima. Jer opet veća vjerojatnost da će biti lakši porod. Danas to nikakvog smisla nema. Danas ginekolog ima onu vakuum pumpu. Pa on dijete kroz ključanicu izvuče, ako te ono će biti. Ti tražiš ovu sa širokim kukovima, pa nađi najužu da ti je dobra. To je to. Pazi, mi smo komičari, ovo je kao smiješno. Kolina je jebena komičnost, da ste vidjeli svaka njena fora koliko se tvita, dijeli, gifovi, meme. Ono, mislim, to je to. Ja, idete, ste ikad podijelio neku našu foru? A znaš neku našu foru? Evo, ne znaš, pa ne znam ni ja, jebote. Od Kolinde jebote sve se dijeli, ono, ne znam, stvarno, Kolinda je puno jača i to. Dobro, ja nisam toliko loš komičan, ne, moram reći da sam fakat, ja sam multitalentiran lik. Bavim se znači glum i to sve, i to fakat glumim u serijama i ono, baš osjećam. Osjećam kad postajem poznat. Osjećam baš ono kad postajem poznat. Stvarno, ne, a sad ušao u tramvaj pre koji dan, ko svi naši celebrity hrvatski. I vozim se, znaš, jedna par cura kao, Isu se Bože, ti si ono iz TV-a! Rekao, da, mada, znaš, da, to sam ja. Kaže, ti si glumio u... Krvi voda! Reko, jebela mater glupu! Nikad ne bi glumio, to je smeće jebeno od serije. Ja sam glumio u Krtim 2 i u TV sudnici. Nijem kao.